Ja samo želim majicu. Evo ti majica, sad ću ti pokazati. Ovako, imamo ovu verziju. Malo sam ne... previše. Sa strane isto tu verziju. Koja izgleda ovako. Biće i ovaj tu limited edition, ovo ono nešto. Onda imamo ovu verziju, to je druga verzija. Sa žutim. Onda imamo sa strane. Ista ta verzija. Ovako izgleda. Onda imamo treću verziju. Koja će biti sa fluorescentnim ovim da svijetli u mraku. Znači unutra bijelo i vani žuto. To jest ovaj okvir, ovaj obrub će biti žuti, ali će biti ona, onaj materijal što svijetli baš. Pošto majica, ne znam, vidjet ćemo. Stvarno ne znam, ovisi. Ovako izgleda sa strane. To će biti ono limited edition, 1 od 30, odnosno ovisi koliko će biti majica limited. Koja će imati ovaj logo i ovaj znak. Onda imamo bijelu majicu, bijelu verziju. Ups, malo je veća slika. Bijela majica sa crnim slojima. Kada ih očekujemo, može više detalja, može. Kad pređemo 1000 suba, prije toga ništa, zato što ne mogu ih ubaciti u monetarni sustav. Prije 1000 suba ništa, poslije toga moram naći ljude, šta sve ne. Napraviti web stranicu, napraviti web shop, bam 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 bam, povezati sve živo, rokati na Instagramu, da se može preko Instagrama naručiti, kupiti ono, računam. Max da bude, ali ono max 150 kuna. Limited edition neće biti ništa. Za dž, ili možda neće, ne znam. Ne, biće, ne znam, bit će neka fora, sad ću ja to srediti. Ovako izgleda sa strane. Ta bijela. Sve su na istu foru. Onda imamo i zadnju verziju, to je ova tu. Sa žutim. Tu naravno će biti neki citat, neće baš biti ovaj, inače piše you won't get what you deserve, you'll get what you work for. I ovo sa strane. Kada ih očekujemo? Očekujte, pa ne znam, početkom možda sljedeće godine. Zapravo ovisi o vama. Ovisi ako će biti više, ako će biti 1000 subova u skorije vrijeme. Uglavnom, poslije, onaj dio poslije 1000 subova, onda ću ih launchat, pa stavit ću na webshop, ko hoće, može dobiti majicu. Razmišljao sam da narudžbe budu onako na tjednoj bazi. Znači od ponedjeljka do petka, u nedjelju zaključujem narudžbe. Idem napraviti i to sve, recimo u nedjelju ili u petak, ovisi. Stavim da se prave, dobiju svi. Jedna puno od ponedjeljka nove narudžbe radim, do petka i tako. Ko zna, vidjet ćemo. Mi ćemo planirati, napraviti sve, a za dalje, šta će biti u budućnosti, nikad ne znaš. Majice ti preskupo izgledaju da bi bile jeftine. Znam. Ali ovo je bilo neka forica, kao, čisto da probamo. Neću ništa izgubiti da pitam koliko će koštati. Moraš malo poradno ovo sada dobiješ. Računamo, znači, cijena koja će biti za proizvodnu majica. Će biti sigurno cijena majice, možda za neki 20 kuna. Više, jer meni nije do toga da zaradim, šta ću ja zarađivat sa 1000 suba, neće ni biti tolika potražnja, ali ono čisto za reklamu bilo bi fora, zamisli. Gledajte ovo, limited edition, ja neću imat, ja ću imat ovo, ovako, i da to piše king, ako se pojavi queen, onda će ona imat queen ovako, i drugačija kruna ona za, koja je za queen.